Stalno naglašavam da robot sam za sebe, dakle, neće napraviti revoluciju. Dakle, tu su potrebna tri faktora. Prvo je dobro odabrati pacijenta, dakle, selekcija, imati pacijenta koji je motiviran dakle da sudjeluje u rehabilitaciji na taj način, na taj mm -hmm. način ili na neki drugi način ako neće. Dakle, to je samo dio procesa. Mm -hmm imati educiranog dakle liječnika terapeuta ili radnog terapeuta ili svih onih koji će raditi dakle, na takvom stroju i mislim da spoj e, tehnologije i individualnog rada terapeuta će dati najbolji rezultat rekao sam dakle mi negdje smo imali ili imamo i znamo za takve slučajeve e, da se fokusira samo na e, stroj i rezultati nisu dobri